Jako posluhu pješe šestvovao Izrailj, po beznje stopami. Gonitelja faraona vidja potopljajema, Bogu pobjednuju pjesan pohim, vopijašem. Nje svjat jakože ti, Gospodi Bože moj, voznesi rog vjernih tvojih blaže i utvrdi nas na kameni ispovjedanija tvojego. Hristos moja sila, Bog i Gospod, česna je crkva bogoljepno pojezivajuši, o smisla čista, o Gospodje praznujuši. Božim svjetom tvojim blaže, utrenjujuši ti duši ljuboviju, ozari moljusja, tja vjedjeti slove Boži, istina go Boga od mrjaha grjehovna go zivajušća. Žite s koje more vozdizajemo jezrjana postej bureju, k tihomu pristanišu tvojemu priteklo pijuti, vozvedi otli život moj, mnogo milostive. Rosodatelj nubo peš, sodjela angel prepodobnim otrokom, haldejže opaljajuše veljenije Božije mučitelja, uvješćavo piti, blagosloven jesi Bože, Otec naših. Hvalim, blagoslovim, poklanjajem se Gospodevi, pojuše i prevoznosjaše vosja vjeki, iz plamene prepodobnim rosu istočilje si, i pravednego žrtvu vodoju poparilje si, sjabotvoriši Hriste tok moje žehotje ti, tja prevoznosim vosja vjeki. Boga čelovjekom nevozmožno vidjeti, na njegože ne smjeju čini angel stizirati. Tobojubo se čistaja javisja čelovjekom, slovo oplošeno, jegože veličajuše s nebesnim i vojitja ublažaje.